Srdačan pozdrav, poštovani gledatelji. Obilježavanje 160 godina od rođenja našeg genija i smiljana Nikole Tesle među skulpturama akademskog kipara Pere Jelisića, a uz glazbu izraelskog maestra Daniela Galaja, koji ujedno priprema i operu o životu i radu Nikole Tesle, glavni su sadržaj ove naše emisije. Ostanite s nama. U povodu 160. obljetnice rođendana Nikole Tesle, početkom srpnja u Zagrebu je na više lokacija održano nekoliko manifestacija, konferencija i predavanja posvećenih ovome velikom znanstveniku. To potvrđuje i činjenica da je u posljednje vrijeme u našoj domovini sve više ljudi koji 10. srpnja obilježavaju s dužnim poštovanjem i respektom za čovjeka kojem ugled i važnost kako u svijetu tako i u Hrvatskoj stalno rastu. I već 6. godinu u nizu, u neposrednoj blizini ateljea uglednog zagrebačkog akademskog kipara Pere Jelisića, u organizaciji udruge Nikola Tesla Astralni geniji, brojni naši sugrađani i poštovatelji lika i dijela Nikole Tesle, kasnih popodnevnih pa sve do ranih noćnih sati, okupljaju se na njegov rođendan u dvorištu nekadašnje vojne bolnice u Vlaškoj ulici u Zagrebu, odajući na taj način poštovanje skromnom čovjeku i velikom znanstveniku iz Smiljana. Poseban pečat posljednjoj od glazbenih večeri, održanih u ovom prostoru, svojom glazbom dao je ugledni kompozitor iz Izraela Daniel Galaj. Gospodine Galaj, dobrodošli u Zagreb. Za početak ovog razgovora, molim vas recite nam nešto o glazbi koju ste malo prije odsvirali. The music is improvisation in modern style, combining sounds that are a little bit celestial sounds of this. Ova je glazba improvizacija u modernom stilu koja kombinira zvukove koji su pomalo nebeski, svemirski zvuci s asocijacijama na dnevnu glazbu i akorde. Volim tu vrstu asocijacija. Tu ima mnogo kombinacija i varijacija koje možete napraviti kad povežete oba ta elementa, dakle univerzum i apstraktne zvukove, te vrlo konkretne zvukove koji nas podsjećaju na naše uspomene, život i dušu. Remind us memories, life and so on. Vi komponirate operu o Nikoli Tesli. Yes, we started to compose it with a librettist from Turkey, Tariq Günersel. Da, započeo sam s komponiranjem opere o Nikoli Tesli zajedno s libretistom iz Turske, gospodinom Tarikom Günerselom. On ima ideju o libretu, dok ću ja napisati glazbu. Još radimo na libretu, a naša je glavna ideja ona o majci i ocu Nikole Tesle, koji su u našoj operi pjevači. I Edison je pjevač, a riječ je o različitim glasovima dok je Tesla plesač, koji govori pokretima, on govori drugim jezikom, jer je on genijalac koji mnoštvo stvari sagledava iz različitih uglova. To je naša glavna ideja kako bismo kombinirali različite periode i medije. Dakle, mediji pjevanja, naravno i glazbenih instrumenata te mediji pokreta, odnosno prostora. There will be instruments, of course, and the media of movement, of space. Da li smo čuli ponešto iz same opere večeras? And the sounds that we right now heard are in this style, in this direction. Zvuci koje ste malo prije čuli su u tom stilu i smjeru. Međutim, po prirodi stvari, operni zvuci bit će u funkciji situacija, drame, konfliktnih trenutaka, lirskih momenata. Ovo je materijal, zvučni materijal, a samu opernu dramu vidjet ćete oblikovanu prema priči. Drama of the opera, you will see it shaping the story.
Zašto opera o Nikoli Tesli? Vi dolazite iz Izraela, a Tesla je rođen kod nas u Hrvatskoj. Da li cijenite njegovo djelo ili je nešto drugo posrijedi? Nikola Tesla is an hero in some sense. His image for Croatian, Serbian culture. Nikola Tesla je heroj u nekom smislu. Njegov ugled važan je za hrvatsku i srpsku kulturu, za američku i europsku kulturu, ali nije dovoljno poznat, a ja se nadam kako će on biti sve više poznat. Osobno nisam znao mnoge stvari o njemu, ali sam postajao sve više zainteresiran i zajedno s kolegom Tarikom Gunerselom malo po malo ulazio sve dublje u temu, te osjetio kako sve više postajem dijelom njegovog nasljeđa. Nasljeđa koje želite podijeliti s mnogim ljudima po cijelom svijetu. Zvuci muzike dobar su način komunikacije te povezivanja ljudi. Cijenim osobu Nikole Tesle, koja je toliko toga dala čovječanstvu. Bio je snažna osobnost, jako je volio glazbu i predstavlja nešto vrlo važno za sve nas. And he represents something very important for all of us. Kako se osjećate u zemlji u kojoj je Tesla rođen? I feel very well. I feel at home. It's not my first visit here. Osjećam se jako dobro. Osjećam se kao kod kuće. Ovo nije moj prvi posjet ovdje. Ja dolazim iz male zemlje, a obje su naše zemlje male, pa to stvara simpatije. Mala zemlja nije nužno slabašna. Dapače, mala zemlja može biti snažna, može se razvijati te dobro graditi mostove između Izraela i Hrvatske i pokazati kako se možemo upoznavati i surađivati, razvijati planove u ekonomiji, u različitim područjima, posebno umjetnosti, dovoditi ljude u Izrael i dovoditi ljude u Hrvatsku, te stjecati mnogo prijatelja. Different areas and also of course in arts and bring people to Israel and bring people to Croatia. We have a lot of plans. Gospodine Galaj, kako vam se čine skulpture Pere Jelisića? Osjećate li u njima neku energiju? I do feel this energy in a lot of sculptures. Photos of Tesla I saw less, but sculptures I saw a lot. Osjećam tu energiju u mnogim Jelisićevim skulpturama. Manje sam ovdje vidio fotografija, a više skulptura. Radi se o kombinaciji asketizma, skromnosti i snage, koja proističe iz Tesline osobnosti, a koja nas privlači. Skulpture mi se sviđaju, a razgledavajući ih uvijek sam nestrpljiv da uočim razlike između pojedinih dijela. Volim umjetnost i volim Perinu posvećenost Teslinim skulpturama. I like art and I in love also with Pero that is so much devoted to these sculptures. Thank you. You're welcome. Gospodine Jelisiću, evo upravo ste iznijeli još jednu skulpturu. Recite nam o čemu se radi. Radi se jednostavno o portretu prijatelja Galaja koji je večeras ovdje prisutan među nama i veličao je ovu proslavu 160. obljetnice rođenja Nikole Tesle. I ja iz jedne zahvalnosti prema njemu iskoristio sam priliku kad je bio u ateljeu da sam napravio jednu impresiju njegovog lika i tako da je to neopterećeno, vrlo brzo urađeno i svježe. Tako da nastojao sam samo da bude portret u karakteru, bez ikakvih detalja. To nije studija, to je jedna impresija na portret mog prijatelja. Pero Jelisić diplomirao je kiparstvo na Akademiji likovnih umjetnosti u Zagrebu u klasi profesora Frane Kršinića, dok je postdiplomski studij završio u majstorskoj radionici Vanje Radauša. Svoje umjetničke vizije i iskustva obogaćivao je na brojnim studijskim putovanjima u Francuskoj, Njemačkoj, Italiji i Velikoj Britaniji i izlagao na preko 100 samostalnih i skupnih izložaba u zemlji i inozemstvu. Bio je vrlo rano zapažen od strane naše likovne kritike kao iznimno darovit i ozbiljan umjetnik, što se potvrdilo i na Salonu nacija u Parizu 1985. gdje je nakon izložbe dobio brojne pozive da samostalno izlaže u Londonu, Tokiju, New Yorku i brojnim drugim svjetskim metropolama.
Pero Jelisić dobitnik je više nacionalnih nagrada za skulpture izvedene u prostoru, od kojih posebno izdvajamo godišnju nagradu Nikola Tesla, genij za budućnost, u Zagrebu, te drugu nagradu na međunarodnom natječaju za spomenik Nikoli Tesli u Pragu. Veoma važno je naglasiti da je Pero Jelisić dobitnik i prve nagrade na velikom natječaju za spomen obilježje poginulim hrvatskim braniteljima i civilnim žrtvama u Domovinskom ratu, koji je 6. kolovoza 2015. godine otkriven u Glini. Njegovi radovi nalaze se u brojnim galerijama, muzejima i privatnim zbirkama, kako u zemlji, tako i u inozemstvu. Još uvijek radi i ne odvaja se od kiparskog dlijeta u svom ateljeu u Zagrebu. Gospodine Glumac, evo i ove godine obilježavamo rođendan Nikole Tesle uz skulpture Pere Jelisića i glazbu Danijela Galaja. Nalazimo se u prekrasnom urbanističkom prostoru nulte kategorije. I Tesla je bio čovjek nulte kategorije. Ovo dvorište bi doista moglo biti kultno mjesto jednoga dana, a svake godine se sastajemo u čast Nikoli Tesliju. Raznorazni stvaraoci, ljudi sa ulice, ljudi koje Tesla ne zanima samo kao veliki mislilac, stvaralac, učenjak, nego i kao čovjek koji ima svoje djetinjstvo, svoje rodoslovlje, svoju mladost, svoju povijest. Povijest svoga života koja nije nimalo bila laka. Lijepo je da se sastavimo svake godine ovdje i lijepo je da to činimo ne uljepšavajući ništa taj događaj čineći ga stralim. Dapače, toga velikoga čovjeka spustili smo na zemlju ovdje u ovo dvorište koje će se jednoga dana sasvim sigurno zvati dvorište Nikole Tesle. To bi služilo na čast i Zagrebu i ovoj ulici, a i svima nama. Ne treba zaboraviti tko je bio Tesla i mislim da kad već ima svoj asteroid, onda može imati i dvorište. Zapravo ovo dvorište bi moglo imati svoje prošireno značenje. Da ovo bude park skulptura Nikole Tesle, neka vrsta maloga svetišta u kojoj će se događati sasvim obične svakidašnje stvari. Ovaj prostor književnici Branislav Glumac i Alojz Majetić, tu dvorište Nikole Tesle, jer se tu svake godine slavi rođendan velikog genija. Njegovi vjerni štovatelji i udruga Nikola Tesla, astralni genij. 10.7.2016. godine, povlaka 160. godišnjica rođenja Nikole Tesle. Druženje i sjećanje na Nikolu Teslu pored skulptura Pere Jelisića i uz glazbu maestra Danijela Galaja, koje se u dvorištu stare vojne bolnice u Laškoj 87 produžila do kasnih večernjih sati. Zapravo je bio događaj koji su nam priredili brojni entuzijasti jednog uljuđenoga Zagreba, lišenog ideologije i velikih fraza, promičući društvene i umjetničke vrijednosti, razumljive svima, a koje znaju dodirnuti i srce. U ovoj ljetnoj zagrebačkoj večeri sastale su se glazbena i kiparska prošlost, sadašnjost i budućnost i duboko vjerujemo da će se tradicija nastaviti. Uz malo truda i sitne preinake, ovakav postav i program mogli bi postati prvorazredna zagrebačka likovna i društvena atrakcija. Spomenik ljudskom duhu, umu i razumijevanju. Jer Nikola Tesla je svojim djelima spajao ljude i svemir, a ovakvi događaji nas oplemenjuju i čine boljima.
Druženje smo priveli kraju, poštovani gledatelji. Hvala što ste bili s nama i ostanite i dalje uz naš program. Lijep pozdrav!